U redu, što želimo? Vezu. I što ćemo učiniti da održimo tu vezu? Kontrolirati i manipulirati. Ne, Omalovažavati i ponižavati ih. također ne. Zasuti ih ljubavlju i onda ih posramiti kak se ne bi osjećali vrijednima. To nikad nije u redu. Iskoristiti njihove slabosti protiv njih. O moj Bože. Jednostavno ne vidim smisao slušajući njih kad sam ja uvijek u pravu. Loš narcis. Loš. Nisi posebna. Povuci to. Netko ti to mora reći. Vidiš, ništa što radim nikad nije dovoljno za tebe. Molim te, nemoj to započinjati. Ti nemoj započinjati, uvijek mi to radiš, interpretiraš moju stvarnost. Ne interpretiram. Sad omalovažavaš ti moje osjećaje, vidiš? Nemoj koristiti terapeutske izraze kako bi me pokušala manipulirati. To je to. Idem reći svima kako si grozan, namjerno radiš stvari koje me okidaju i to je zlostavljanje. Stvari koje te okidaju su ljubaznost i poštovanje prema drugima. Lagaću i reći ću svima koliko si užasan jer ja moram biti žrtva. Ok, gle, očito još nisi spremna. Ajmo je vratiti unutra. Šta sam sad napravila krivo? Sve.